zapravo ne možemo uopće govoriti o dugoročnoj održivosti jer se može dogoditi da proračunom nisu osigurana sredstva i uopće se neće predvidjeti sredstva za financiranje predškolskog odgoja, a zašto, zato što nisu zakonom propisana. I evo potpuno pogrešno predlagač u prijedlogu zakona predlaže da se sredstva za završetak izgradnje vrtića po NPOO-u dodjeljuju prema vrijednosti indeksa razvijenosti. To je samo onima koji su ispodprosječno rangirani, iako je demografski pokazatelj zapravo samo dio indeksa i oni koji su razvijeni zapravo imaju veći broj radno aktivnog stanovništva, imaju veći broj djece u obuhvatu predškolskog odgoja, ali isto tako i potrebe za novim kapacitetima, kao i veća izdvajanja za subvencije ekonomske cijene, pa je zapravo jedino logično da svi oni koji zadovolje kriterije za financiranje izgradnje vrtića po NPOO-u budu i praćeni od strane države. U posljednjih 8 godina vlada je propustila stipendirati, povećati kvote i aktivno se uključiti u obrazovanje nedostajećeg stručnog kadra, odgojitelja, radnih terapeuta, logopeda, psihologa. Dakle, do 2030. trebati će nam 9000 odgojitelja, a isto tako za popunjavanje ovih 22500 predviđenih mjesta treba nam zapravo onda do 26. na tržištu rada biti dostupno 2000 odgojitelja.